kazali nešto i o aktualnoj gospodarskoj situaciji, socijalnoj, međunarodnoj, pa i o politikama u pojedinim sektorima. Ovo je prvi sajam koji se održava u Virovitici, a da smo dodatno osnažili svoj međunarodni položaj. Osnažili smo ga na način da smo od 1. siječnja i u šengenskom prostoru, u europodručju, šengenski prostor za vas koji ste ovdje i sa europodručjem, Hrvatska je kontinuiranom politikom i reformama od odgovornog upravljanja javnim financija, poreznim rasterećenjima, sustavnim radom na smanjenju javnog duga ispunila sve potrebne kriterije, prije više od 2,5 godine ušla u europski tečajni mehanizam 2 u bankovnu uniju, a danas je 20. članica europodručja. I to zemlja sa snažnom međunarodnom, ekonomskom i financijskom reputacijom, sa investicijskim kreditnom rejtingom po sve tri svjetske agencije, najboljim ikada, sa situacijom da nas se poštuje i cijeni i na međunarodnim i na domaćim financijskim tržištima. I mi smo to politikom snažnog, primjerenog, adekvatnog, brzog državnog intervencionizma i pokazali u protekle sada već gotovo 3 godine. Mjerama koje smo poduzeli u vremenu COVID-a isplaćeno je 800.000 plaća u privatnom sektoru, 130.000 hrvatskih poduzeća je ostalo funkcionalno, olakšali smo niz davanja, poreznih rasterećenja, otpuštanja čitavog niza doprinosa, višestrukih smanjenja, stopa poreza na dodanu vrijednost, brojnih bezkamatnih zajmova koji su omogućili da nitko u hrvatskom društvu ne ostane po strani, nego da zajednički uz puno kohezije i solidarnosti prođemo kroz ovu krizu. Reagirali smo zaista snažno, snažnije nego ikada. 3,6 milijardi eura potpore hrvatskim građanima i gospodarstvu, zahvaljujući kojima svi vi, kogod je ovdje sada u dvorani, plaća jeftiniju struju, jeftiniji plin, jeftinije naftne derivate. I takvom politikom prošli smo kroz 2022. bez trunke socijalne frakture. Kada gledam druge zemlje na razini Europske unije, nije baš bila ista i slična situacija. Sada smo, dakako, zaštićeni. Zaštićeni smo u europodručju od velikih globalnih kriza. Imamo različite sigurnosne mreže i mehanizme koje će nam pomagati. Ali imamo na raspolaganju u ovom 4. desetljeću Hrvatske brze digitalne transformacije, ukrcavanja svih aktera u hrvatskom društvu, ne mislim tu samo na bolju javnu uslugu u pogledu države, e-građani i tako dalje, manje šaltera, to je samo jedan mali segment, istinski segment je digitalizacija u svim segmentima poslovnog sektora, praćenje europske legislative i lovljenje koraka sa onim što rade najkonkurentnija gospodarstva, najinovativnija i najnaprednija društva. I brojevi koji se odnose i na Virovitičko-podravsku županiju i Ličko-senjsku, ali i na Hrvatsku uopće, govore nam o stanju u kojem moramo usporiti taj negativni trend prirodnog priraštaja. Prije 70 godina u Hrvatskoj se rađalo 95.000 beba, sada se rađa oko 32.000, dakle 3 puta manje. Ne može biti vidljiviji i više upozoravajući signal od tih brojeva koji hladno govore kakva je situacija. I zato ćemo nastaviti sa svim mjerama koje smo poduzeli do sada, poticati obiteljsku politiku, ulagati u sve što može dovesti do situacije da imamo manje transfera iz ruralnih urbana područja u Hrvatskoj i manje odlazaka iz Hrvatske koji su također jedan od faktora demografskog deficita. Gospodarske subjekte koji su ovdje i pridonesu ukupnom gospodarskom razvoju i Slavonije i Virovitičko-podravske županije, ali i svih ljudi koji su danas ovdje. Sa zadovoljstvom, uz još jednu zahvalu na opetovanom pozivu, otvaram i ovaj 26. Viro Expo. Hvala vam lijepo. Zahvaljujem gospodinu Plenkoviću na prigodnim riječima. Crvena,
dan, jeste dobro.